Zahvaljujući mnogim pogodnostima koje nudi poduzetnički centar grada Pleternice, tu su svoje mjesto našli mnogi mladi obrtnici i početnici. Ovdje mi je jako dobro što se tiče suradnje sa djelatnicama, marketinški me podupiru u poslovanju. Olakšica mi je to što ne plaćam stanarinu i minimalne su mi režije, što mi jako puno pomaže jer sam početnik. Tvrtka Prometal sam otvorio prije 4 mjeseca. U tvrtci se nalazi 2 CNC stroja, znači CNC plazma, služe za rezanje metala i CNC glodalca, to jest gravirka, služi za izradu reljefa na različitim materijalima, kao što je, na primjer, drvo, metal i, na primjer, kamen. U inkubator sam se uselio prije 3 mjeseca. Zadovoljan sam uvjetima u inkubatoru. Poduzetnicima, početnicima, upravo je inkubator bio jedinstvena prilika da se upuste u poduzetničke vode. Prostor mi odgovara zato što nisam imao svoj prostor i puno mi pomažu u infrastrukturi, svemu, besplatno je sve. Imamo besplatnu struju, besplatan najam, struja je preko solarne elektrane koja je na krovu. Pomažu mi u marketingu. U poduzetničkom inkubatoru svoje mjesto našlo 7 poduzetnika i obrtnika, koji trenutačno zapošljavaju 15 radnika. U inkubatoru je smješten i poduzetnički centar, koji svima njima pomaže u izradi projekata, projektnih prijava i drugih poslova, kako bi bili što uspješniji. Tako smo došli zapravo do ideje da proširimo inkubator, jer osim što prostorno više nemamo mjesta što smo puni, imamo i novih ideja za nekakvim novim djelatnostima koje bi mogli proširiti u inkubatoru i upravo iz toga idemo na izradu projektne dokumentacije za dogradnju postojećeg i izgradnju dodatnih proizvodnih hala za koje se pokazao veliki interes u proteklom razdoblju. Izgradnja tehnologijsko-inovacijskog centra s inkubatorom, koji zauzima više od 1000 m2 korisnog prostora, tako je dao novi poticaj razvoju obrtništva i malog poduzetništva u pleterničkom kraju. Zato ne čudi što pleterničani sada žele povećati kapacitete inkubatora.